Mi smo danas stupili u generalni štrajk povodom kršenja sporazuma kojeg smo prije 9 mjeseci potpisali, a u sporazumu stoji da će plata biti do 30. mjesecu i da se ne smiju dirati stečena prava od prije koje su radnici stekli. Uprava je sporazum prekršila, jučer smo imali s njima pregovore, nismo mogli doći do dogovora jer nema na vidiku drugog dijela plate. Drugi problemi vezani za kriminal u ovom kombinatu, ja mislim da je ovo bosansko-hercegovački Agrokor. Ovdje su štete milijardama. I dalje se šalje redovno Mitalu po 300.000 eura mjesečno, a mi plate nemamo. Radili smo čak što više, imamo izvještaj od uprave preduzeća gdje smo pozitivni bili zadnjih 6 mjeseci. Međutim, najlakše je poradnik oplest, isto tako kao što plete i ova vlast. Svaki zakon koji je donijela je protiv radnika i dalje će ga donositi. I volio bi putem medija da se obrati predsjedniku sindikata države, Bajramoviću, da on nije naš predsjednik, on je predsjednik Vlade Federacije, a pogotovo vezano za prvomajske praznike, radničke praznike, gdje je izdao čitavu naciju i radničku klasu. Što kaže uprava na sve ovo? Uprava kaže, vidite, jučer smo imali pregovore, meni generalni direktor kaže nije nam ArcelorMittal platio 1.800.000 što nam je dužan i ne možemo isplatiti platu. Ako mi živimo od ArcelorMittala i tog duga, mi nju trebamo zatvoriti. Imamo mi druge proizvode. Mi imamo 6.200.000 mjesečno od fabrike gnojiva. Međutim, to je pojedeno na klasu i sad dajemo to gnojivo, malte ne, ide džaba jer su oni pojedili na klasu zimus. Razumijete? Šta sad, blokirate prugu? Sad, i to ću vas umoliti. Blokiramo prugu, nema gotovom proizvodu izaći. Proizvodnju nismo htjeli, jer to je naša proizvodnja, ni malo ošteti, proizvodnja ide punim kapacitetom. Zato je malo ovdje ljudi zbog toga što nismo ljude htjeli dirati i obustavljati sistem proizvodnje jer bi išli na našu štetu. Dakle, i vas bi zamolio kao medije da odete i na Kapiju i na Slavoluk dole, da snimite, dole će biti sve blokirano i nema izlaza gotovom proizvodu. Evo, pomenuli ste ogroman kriminal ovdje, ali kako komentarišete da sve ove istrage i sve ovo sporo sve traje? Dakle, mislim, ti si u toku i pratiš nas redovno i od početka. Mislim da nas je izdala vlada, vi znate dobro. Bego Gutić na početku nam je dao podršku, međutim, okrenuo nam leđa za 1100%. Mislim da je kupljen, nema strah reći, i on i Mirsad Kukić. Imamo dojave da se sastaju 3 put gospodinom Mittalom, a vi znate da je ovdje osnovana i nova skupština i nova uprava i novi nadzorni odbor. Sve je to skinuto i dalje se radi onako kako Mittal rekne i čak šta više, zamislite apsurda. Ovdje je proizvodnja koksa, a nama šalju ljude koji proizvode mandarine u Širokom Brijegu da budu u nadzornom odboru. To je Bego Gutić i vlada Tuzlanskog kantona. Zove se Tufekčić Adnan. Ovdje je pljačka stoljeća. Fabrike rade svi puni kapacitetom već 3 godine. Sve pare koje dolaze, odlaze Mittalu. Nama prigovaraju da se vraćaju dugovi, a mi svaki dan platu imamo sve teže i teže. Došla je sad situacija da se pere pare preko njegovog rođenog brata ArcelorMittala. Sve pare koje zaradimo s ovih fabrika uzimamo ugalj koji plaćamo u redovnoj njemačkoj firmi RAG, a taj koks šaljemo za Zenicu koju on ne plaća. Znači čista pljačka zajedničkom duetu, a to vlada gleda. Mi evo 15 godina upozoravamo vladu da se ovdje nešto mora riješiti. Ovo je pljačka stoljeća, Agrokor je ništa. Ovdje je para puno. Puno je para. Evo ja dolazim iz fabrike Malina, koja zarađuje mjesečno dobiti 1.000.000 maraka. 1.000.000 maraka, a 1.600.000 je plata komplet kombinata s doprinosima. Gdje su ostale pare? 7 fabrika još radi. Znači, para je ovdje sila, ali svi oni njegovi plaćenici koji sjede primaju 10.000 platu, sve to oni znaju, zato im debelo plaća. Zato im debelo plaća koliko on iznosi. Ovdje se ogromne pare iznose, samo neće niko da uđe. Ovdje su kamionima izlesili, ali neko to koči iz vlasti.
Ko koči? Koči vlast, koči. Neko ko je dao u koksaru tako njemu. Da radi šta radi. A kako ulaže u koksar, ovo je sve gotovo raspada se sve. Sve se raspada, ja se bojim, ubrzo će doći ovdje u pitanje ova radna mjesta. I sutra kad dođemo pred vladu kantona, evo 14 godina upozoravamo šta će biti s nama 1000 radnika. Evo dolazi po 50-20 ljudi, a šta će s nas 1000 biti? Jer dolaze problemi koji će biti uskoro. Možda će možda neko i poginuti. Ništa čovjek ne ulaže, samo se iznosi kapital od rada. A vlada samo lagodno šuti i misli da je sve riješila ovom situacijom. A para ovdje ima sila. Sila.